Požari na području Gacka, Prijedora i Banja Luke. Vatrogasci se bore sa požarom na području Prijedorskog sela Jutrogošta, gdje gori 1000 dunuma šume i niskog rastinja. Vatrogasci su od požara spasili 5 kuća i 10 pomoćnih objekata. Vatra je zahvatila kuću porodice Majstorović, koja je izgorjela štala. Pretpostavlja se da je uzrok požara paljenje korova. Za svega nekoliko minuta vatra se sa njive proširila na štagalj i štalu porodice Majstorović u Prijedorskom selu Jutrogošta. Uspjeli su spasiti životinje, a onda je plamen zahvatio i kuću. Spasena je brzom intervencijom vatrogasaca. Plano štagalj, nestalo struje, nemaš ništa. Ništa nismo mogli ugasiti. Lijevali smo sve to. Izgorali smo uvatlo i kuću. Nosio vjetar, nije se moglo ništa. Morali zvati vatrogasce. Ali eto, uspjeli su spasiti kuću. Ovdje u Jutrogošti, zahvaljujući brzoj intervenciji vatrogasaca, spaseno je 5 stambenih objekata i 10 pomoćnih. Zbog jakog vjetra vatrogasice i dalje bore sa velikim požarom koji se proširio na oko 1000 dunuma šume i niskog rastinja. I tako je bilo cijelog popodneva. Gori više od 1000 dunuma šume, gdje su isto također ugrožene bile kuće i pomoćni objekti, sve je spašeno. Jak južni vjetar koji duva strahovito prenosi varnice, odnosno iskre koje pale i odreda. Vidite, sve oko nas izgorelo. Niko nije povrijeđen? Nema povrijeđeni u ljudi, hvala Bogu, ona stoka je također spašena. Ovo je samo jedan u nizu požara proteklih dana na ovom području za koji se pretpostavlja da je izazvan paljenjem korova.